Čokoladna torta, sastojci potrebno je, 1 pakovanje gotovih kora, 3 kom, 500 ml čokoladnog mleka, 4 kisele pavlake, 150 g šećera u prahu, 300 g mlevenog plazma, keksa 100 g menaš čokolade, 200 g šlaga, 150 ml kisele vode, 500 ml slatke, pavlak je priprema u odgovarajućoj posudi, umutiti slatku pavlaku. Posebno umutiti kiselu pavlaku sa šećerom u prahu. Umešati otopljenu s čokoladu, mleveni plazma, keks i šest kašika od umućene slatke pavlake. Kore, svaku posebno, preliti čokoladnim mlekom. Na tacmu za tortu ređati, koru fil sa plazmom slatku pavlaku, umutiti šlak sa kiselom vodom i premazati celu tortu. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.